Zajedno zahvaljujemo gospodinu za crkvu u Singapuru, bogatu darovima, živu, rastuću i u konstruktivnom dijalogu s raznim drugim vjeroispovijestima i religijama s kojima dijeli ovu divnu zemlju, poručio je Sveti Otac na euharistijskom slavlju kojeg je predslavio na nacionalnom stadionu u Singapuru. Kazao je kako nema dobrog dijela iza kojeg ne stoje ljudi koji su prije svega krhke žene i muškarci, kojima bez ljubavi nema života, ni entuzijazma, ni razloga za djelovati, niti snage za graditi. Dakle, ono što vidimo je znak, a iza svega od radova prema nama postoje mnoge priče o ljubavi koje treba otkriti. O muškarcima i ženama ujedinjenim jedni s drugima u zajednici, o građanima posvećenim svojoj zemlji, o majkama i brižnim očevima za svoje obitelji, profesionalaca i radnika svih vrsta i razina, pošteno predanih svojim različitim ulogama i zadacima. I dobro nam je naučiti čitati te priče, ispisane na fasadama naših kuća i na linijama naših ulica i prenositi njihovo sjećanje da nas podsjećaju da se ništa trajno ne rađa i ne raste bez ljubavi. Život nas naposljetku vraća k jednoj jedinoj stvarnosti. Bez ljubavi smo ništa. Sve što jesmo i što možemo postati ima svoje porijeklo i ispunjenje u Bogu. U likovima svetaca vidimo muškarce i žene koje je Bog milosrđa osvojio toliko da su postali njegov odraz i živa slika, poput majke Marije, čije presveto ime danas slavimo, i poput svetog Franje Ksaverskog, koji je u ovu zemlju primljen u više navrata, a posljednji put 21. srpnja 1552. nekoliko mjeseci prije svoje smrti. Slijedeći njihove primjere, možemo i mi ove riječi učiniti svojima. Gospodine, evo me, što hoćeš da ti učinim? Poručio je na kraju Papa Franjo.